Poštovani gosti, velika mi je čast stajati danas ovdje pred vama i obratiti vam se na ovoj svečanoj akademiji organizovanoj povodom obilježavanja 500. godišnjice reformacije. Od prethodnih govornika ste već dosta čuli kako o samim počecima reformacije davne 1517. godine, tako i o njenom širenju svijetom, pa i Balkanom i ovim našim prostorima. Sama riječ reformacija označava promjenu. Forma je oblik, a reforma promjena oblika. Reformacija, promjena, imala je i još uvijek ima jako veliki utjecaj na makroplanu. Ta reforma koja se nezaustavljivo pokrenula, zahvatila je ne samo religijski segment društva, nego je utjecala i na obrazovanje, na društveno uređenje, na kulturu, na umjetnost i tako dalje. No, ne smijemo zaboraviti da reforma, promjena i obnova uvijek počinje od pojedinca. Reforma koju je Martin Luther pokrenuo i na koju je pozivao je počela ličnom promjenom i obnovom koju je on sam iskusio kroz nadnaravno Božje otkrivenje, ali i kroz proučavanje Svetog pisma Biblije. Stihovi koji su imali veliki utjecaj u toj Luterovoj ličnoj reformi, a koja je pokrenula nezaustavljivu lavinu promjene i obnove, čije efekte osjetimo i dan danas, nalaze se u poslanici Rimljanima u prvom poglavlju stihovi 16 i 17. Ti stihovi kažu ovako: Ne stidim se uistinu evanđelja. Ono je snaga Božja na spasenje svakomu tko vjeruje, Židovu najprije, pa Grku. Jer pravednost se Božja od vjere k vjeri u njemu otkriva, kao što je pisano, pravednik će živjeti od vjere. U ova samo dva stiha pisac poslanice Rimljanima daje u biti jedan sažetak svega onog što namjerava reći u ostatku pisma koje piše vjernicima u Rimu tog vremena. On u toj poslanici, on u ova dva stiha, a i u poslanici, govori o radosnoj vijesti, o evanđelju, o sili Božjoj, o spasenju, o vjeri, o Židovima, o paganima, o pravednosti Božjoj, o pravednosti po vjeri. U samo dva stiha. Nije čudno što su baš ovi stihovi imali takav utjecaj u Luterovom životu. I ja sam poprilično kompetentan da govorim o promjeni koju nadnaravno Božje otkrivenje i Biblija, pisana riječ Božja, mogu donijeti u život pojedinca, jer sam i sam tu reformu iskusio i još uvijek prolazim kroz nju u mom životu. Rođen sam u bivšoj Jugoslaviji, u komunizmu, kao dijete iz miješanog braka. Roditelji su mi bili ateisti, a tako su i mene odgajali. Ne samo da sam bio ravnodušan prema religiji, nego sam joj se čak i protivio, a postojanje Boga sam negirao. U odnosu prema Bogu sam bio puno iza Lutera, koji je čak i prije te lične promjene koju je iskusio bio zaređeni svećenik. No, kao što je i Luter u kriznom momentu tokom velike oluje zavapio Bogu i molio ga za pomoć, tako sam i ja početkom ratnih zbivanja u našoj zemlji po prvi put molio i u molitve rekao: Bože, ako te ima, molim te, pomozi mi. Tako je počeo moj proces reforme, promjene i obnove. Nakon nekog vremena počeo sam i Bibliju da čitam, a stih koji je meni najviše govorio nije bio iz poslanice Rimljanima, nego iz Evanđelja Ivanovog, vjerovatno danas najcitiraniji biblijski stih. On kaže ovako: Da, Bog je tako ljubio svijet, da je dao svog jedinorođenog sina, Isusa Krista, da ne umre ni jedan koji vjeruje u njega, nego da ima život vječni. I opet, samo jedan stih, a toliko bogatstvo skriveno u njemu. Kroz taj stih shvatio sam da me Bog voli.
Shvatio sam da je Isus došao na ovaj svijet da svojim životom plati kaznu za moje grijehe, te da prihvatanjem tog milosnog dara Božijeg ja mogu primiti oproštenje grijeha i život vječni. I također shvatio sam da tim činom, prihvatanjem te milosti Božije, reformacija i obnova moga života može da počne. Ta promjena u mom životu, ta reformacija traje već 20 godina, a oni koji su me poznavali prije kažu da je promjena evidentna. Vi možete reći, ma super je to za Lutera, drago mi je i za Slavka, ali kakve veze to ima sa mnom danas? Ako iskreno pogledamo na svijet oko sebe, i ne govorim samo o Bosni i Hercegovini, govorim o svijetu globalno. Ako odgledamo dnevnik na televiziji ili pročitamo crnu hroniku u novinama, ne možemo poreći da i danas postoji velika potreba za reformom, promjenom i obnovom. Ona uvijek polazi od pojedinca, a mi kršćani reformacijske baštine vjerujemo da ona dolazi, kako nas i Biblija uči, kroz obnovljen odnos sa Bogom, po milosti, vjerom u Isusa Krista, i zato slava samo Bogu pripada. Kako se može sažeti iz učenja reformatora? Samo pismo, samo po milosti, samo po vjeri, samo po Isusu, samo Bogu slava pripada. Da li je promjena i obnova tebi potrebna? Uvijek se možeš u molitvi obratiti Bogu za pomoć. Ako ne znaš kako moliti, možeš moliti molitvu sličnu ovoj. Jednu od onih koji je Luter molio, a kojom ću završiti moj današnji govor. Luter je prije 500 godina molio ovako. Pogledaj Bože praznu posudu koja treba biti ispunjena. Gospode moj, ispuni je. Slab sam u vjeri, osnaži me. Hladan sam u ljubavi, podgriji me i učini me revnim da mogu pokazati ljubav svome bližnjem. Nemam jaku i čvrstu vjeru, ponekad sumnjam i nisam u stanju da ti vjerujem. O Gospode, pomozi mi, učvrsti moju vjeru i povjerenje u tebe. U tebi je zapečaćeno sve blago koje imam. Ja sam siromašan, ti si bogat i došao si da pokažeš milost siromašnima. Ja sam grešnik, ti si pravedan. U meni je obilje grijeha, u tebi je punina pravednosti. Zato ja ću ostati u tebi, u onom od koga mogu primati, ali kome ne mogu ništa dati. Amen.